Jedna od općih napomena koju ću odmah na početku istaknuti, a to je da iznosi navedeni u kunama, u pravnim instrumentima, pod zakonskim propisima i registrima, od datuma uvođenja eura smatrat će se iznosima u eurima uz primjenu fiksnog tečaja konverzije i sukladno pravilima za preračunavanje i za okruživanje iz ovog zakona. Dakle, to je jedna opća odredba. Ako slučajno nešto i nije pokriveno ovim zakonom, odnosno svim onim zakonima, čuli ste malo prije od predsjednika vlade, preko 40 zakonskih i preko 70 podzakonskih akata koje će biti potrebno promijeniti tijekom ove godine. A znate i sami još onda kad smo prezentirali taj plan zakonodavnih aktivnosti, da govorimo o stotinama zakona koji će se naknadno kroz godine naravno prilagođavati i mijenjati kao tako. Što se tiče ovih osnovnih značajki i samog zakona, probat ću biti što je moguće kraći, odnosno one najvažnije pointe istaknuti. Dakle, pravila preračunavanja, tu je naravno situacija izuzetno važna da ih razumijemo do detalja. Ovaj paritet koji je 7,53450, on je paritet koji je, ajmo reći tako kolokvijalno, trenutno aktualan. Naravno, hoće li doći do određene blage fluktuacije u odnosu na taj paritet samom odlukom vijeća, to ćemo naravno još vidjeti. Međutim, prema dosadašnjim iskustvima, zapravo u velikoj većini slučajeva taj se paritet kao takav nije mijenjao. On se kao takav uzima, dakle sve cijene se sa njim dijele, odnosno korigiraju, i onda imamo jednu jednostavnu matematičku operaciju za okruživanja na dvije decimale. Kao što trenutno imamo kune i lipe, tako imamo eure i eurocente. Dakle, po principu da sa sve, ukoliko je treća decimala manja od 5, druga decimala se naravno ostaje, a ako je treća decimala veća ili jednaka od 5, druga decimala se povećava za 1. Što se tiče preliminarnih aktivnosti, bilo je određenih prijedloga da ova 4 mjeseca prije samog formalnog uvođenja eura se jače istakne cijena u kunama, a nakon uvođenja eura u eurima. Međutim, i kroz razgovore, a zaista je bilo jako puno razgovora u različitim formacijama koordinacijskih odbora, sugerirano od strane poslovne zajednice prije svega da je to zapravo dosta veliki trošak. I temeljem toga smo se odlučili za jednaki način iskazivanja, tako da ne stvaramo nekakve dodatne troškove. Ali u svakom slučaju, ono što je važno, dakle, da se taj princip kao takav vodi. Inače, dakle, na ovom slajdu imate da koje se u obvezi, možemo tako reći. Dakle, u obvezi su praktički navedeni segmenti na donjem dijelu slajda. Dakle, bilo da govorimo o poslovnim prostorima na prodajnim mjestima, na robi ili cjeniku, na internetskoj stranici, u ponudi na trajnom mediju, putem drugih oblika i sl. Međutim, u samom zakonu je predviđeno i nekoliko iznimke. Te iznimke su, možemo reći tako, kategorizirane u tri različite grupe. S jedne strane, i prva kategorija su one koje bi zapravo, kada usporedite korist od dualnog iskazivanja cijena u odnosu na nekakav dodatni trošak ili ukupni trošak, zapravo nesrazmjene. Pa recimo, između ostaloga, što se tiče prve kategorije, tu govorimo, dakle, prodajna mjesta putem automata, recimo one automati za ubacivanje, recimo, kovanica da dobijete neki slatkiš ili bocu vode ili slično. Pa potom štandovi na tržnicama, u trgovinama na malo, pokretna prodaja, proizvodni objekti obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, prigodne prodaje, jako važan segment, o tome smo isto dosta razmišljali u ovome dosadašnjoj inicijalnoj fazi, isto tako prodaja putem kioska. Obzirom na njihov zaista ograničeni prostor, a veliki broj artikala koji prodaju, mislim da dobar dio artikala već u ovom trenutku nisu iskazane kao takve cijene, obzirom na jednostavno fizička ograničenja koja takva, kao takva koja postoje. Potom druga kategorija gdje bi zapravo značilo značajan dodatni trošak koji uopće nema veze sa ovim dualnim iskazivanjem. Recimo,
uzmite toteme benzinskih postaja, dakle oni veliki stupovi na kojim su iskazane cijene, sada bi onda u ovom konkretnom slučaju značilo da možda još jedan takav, dakle dodatni nekakav veliki trošak ili recimo zasloni blagajni i samoposlužnih uređaja za prodaju roba i usluga, igre na sreću, zabavne igre, taksimetri i slično. I na kraju imamo još kategoriju onih možemo reći tako artikala koji su već unaprijed kao takvi otisnuti. Takse, biljezi, lutrijske srećke, vrijednosti recimo otisnute na SIM karticama i slično. Dakle, oni će vrijediti i dalje naravno do isteka kao takvih zaliha, kao što to dozvolimo, odnosno znamo čuti. Govorimo o rujnu mjesecu ove godine. Kreće predopskrba banaka novčanicama eura. Dakle, predopskrba. Potom isto tako ide i predopskrba kovanim novcem, a nakon toga i posredna predopskrba poslovnica FINE, Hrvatske pošte, poduzeća, odnosno prodaja kompleta kovanog novca građanima. Na sam dan, odnosno u noći 31.12. na 1.1., dakle ulazimo u eurozonu, međutim još dva tjedna će biti na snazi razdoblje dvojnog optjecaja u kojem je moguće plaćati i kunama i eurima po glavnom principu ili onako kako piše u zakonu, ostatak, dakle resto, se vraća u eurima osim ako zaista to fizički ili tehnički nije moguće napraviti. Jer ipak govorimo i o situacijama kada moramo predvidjeti neku mogućnost i nekakvu vrstu iznimke. Ali dva tjedna kao takva traje dualno ili dvojni opticaj. Inače, od samog dana uvođenja eura, kao što je predsjednik vlade rekao, kreće mogućnost zamjene gotovog novca, dakle transakcijski računi i sve ostalo, to ide naravno nakon svih ovih silnih prilagodbi u financijskom sustavu automatizmom, ali ovdje govorimo sad isključivo o gotovom novcu. 12 mjeseci je moguće bez naknade zamijeniti gotov novac u poslovnicama poslovnih banaka, FINE, Hrvatske pošte, nakon tog razdoblja isključivo samo u Hrvatskoj narodnoj banci. Tu ima isto nekoliko detalja, pa ću evo nekoliko tih detalja i podijeliti s vama. Recimo, kada govorimo o ovome, ovoj zamjeni konverziji gotovog novca u bankama, FINI i Hrvatskoj pošti, po jednoj transakciji. Naravno, tu sad možemo ovdje pričati, hoćete napraviti, izaći pa se vratiti nazad. Da, moguće, ali po jednoj transakciji, jer ovaj zakon između ostaloga, njegove određene sastavnice su usklađene s nekim drugim aktima, pa tako između ostaloga i cijelim zakonodavnim okvirom koji se tiče sprečavanja pranja novca, financiranja terorizma. Pa tako između ostalog, evo, do maksimalno 100 novčanica, odnosno 100 kovanica kuna po jednoj transakciji. Vi možete i više, ali tada je moguće da će se naplatiti određena naknada. Evo, to je također isto važno za spomenuti. Što se